Vjerojatno znate kako se zove hrvatski predsjednik. Znate li kako se zove predsjednik Njemačke ili Mađarske? Teško, zar ne? Zato jer je izbor predsjednika na nama. Izravno ga biramo na izborima. A u većini drugih europskih zemalja predsjednika biraju zastupnici u parlamentu. Predsjednik je osoba koja na izborima dobiva više glasova od bilo kojeg drugog političara na drugim izborima. Upravo zato jer biramo kandidata, a ne stranku iza koje stoji veliki broj ljudi. Iako on ne sudjeluje direktno sa svojim idejama u oblikovanju zakona, ima bitnu ulogu za stabilnost države. Zajedno s vladom provodi vanjsku politiku i brine za dobre odnose i drugim zemljama. Nalazi se na čelu vojske i određuje ide li država u rat. Ako ti je stalo do toga tko nas predstavlja u svijetu, izađi na izbore.